3. maj funkcionira zadnjih 5 godina, to zna dobro gospodin Kučan, znaju sindikati, znaju zaposlenici, znaju radnici, zna gradonačelnik Rijeke, zna župan, jedino isključivo zahvaljujući podršci koju je davala moja vlada i ja osobno. Dakle, 3. maj u situaciji kad je stečaj bio nad glavom, praktički je uspio izgraditi 4 ogromna velika brada, novog grada. Nešto nevjerojatno. I ja čestitam svim 3. majicima na tom uspjehu. Sada smo u situaciji da imamo, to se zove sestrinski brod, brod koji je 3. maj proizveo za kanadskog naručitelja Algomu. Prije nekoliko godina taj brod se zvao Intrepid ili ti Neustrašiv, koji je namijenjen za plovidbu u velikim jezerima i taj brod se privodi kraju zbog mnogih poteškoća u ispunjavanju ugovornih obveza, rokova i tako dalje, ali vode se razgovori s pomoć Ministarstva gospodarstva sa ciljem da se brod dovrši i da se ta priča sa dovršenjem ove novogradnje riješi sa što manje negativnih posljedica. Zna državno odbora kaže da će gospodin Kučan dobiti potporu ako vlada i ministarstvo daju pozitivno svjetlo. Ko to kaže? Kaže zna za zbog. Ko? Nije ima ime prezime. Nije navedeno. Ništa. Kad navedu ime onda će reći. Još jedno pitanje. Ja sam zgodan Kučanom stalno u kontaktu. Tako.